Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Potpuna pomrčina mjeseca 8.11. Prognoza za sve znakove zodijaka. Potpuna pomrčina mjeseca na 16. stepenu bika pod utjecajem Urana donosi nepredvidive događaje i njen utjecaj osjećat ćemo 3 mjeseca. Znakovima zodijaka se preporučuje da ne izgube duh i traže pozitivne trenutke čak i u najneočekivanijim situacijama. Pozitivan stav pomoći će vam da prevladate promjene i poteškoće i unesete uspjeh u svoj život. Ovan. Pomrčina u drugoj kući, koja je odgovorna za financije, ovnu donosi neočekivane događaje. To može biti promjena posla, ponovno računanje financija u korist smanjenja troškova. Predstavnicima ovoga znaka preporučuje se da ne klone srcem. Sudbina će im pružiti novu priliku za poboljšanje financijske situacije i pronalazak novog izvora prihoda. Glavna stvar je tražiti načine za razvoj i ne stagnirati. Bik. Pomrčina mjeseca u prvoj kući završava razdoblje poteškoća. Bikovi će moći raskinuti okove koji ih vežu, osloboditi se nekih ozbiljnih problema. Uticaj pomrčine promijenit će život nabolje, čak i ako se na početku puta čini da su svi planovi srušeni. Preporučuje se da ne žalite zbog prošlih događaja i da radite ono što donosi zadovoljstvo. Sudbina će u bliskoj budućnosti pružiti novu priliku za uspjeh. Blizanci. Blizancima se pomrčina događa u 12. kući, što znači da će neke tajne biti otkrivene. Predstavnici znaka također će se moći osloboditi prošlosti, otići u inostranstvo, promijeniti profesiju i zauvijek se oprostiti od starog načina života. Sudbina će vam biti naklonjena ako se ne opirete promjenama i budete spremni pustiti nove prilike u svoj život. Rak. Rakovima se pomrčina događa u 11. kući koja je odgovorna za budućnost, planovi i rezultate. Predstavnici znaka moći će ostvariti neočekivan dobit, ispuniti svoj veliki san ili pronaći novi izvor prihoda. Nove neočekivane prilike će dovesti do uspjeha ako se ne bojite promijeniti svoj život. Nakon pomrčine također će doći do promjene planova, a rakovima je važno da sami donose odluke. Lav. Pomrčina mjeseca u 10. kući karijere i posla drži lavove fokusirane na njihovu ulogu u društvu. U skladu sa ovom pomrčinom predstavnike znaka očekuju promjene posla, odluke o otvaranju ili zatvaranju posla, promjene ciljeva ili stava prema profesiji. Preporuka je da ne odustajete od novih perspektiva i da otvoreno gledate u budućnost s kojom možete upravljati sami. Djevica. Djevicama se pomrčina događa u 9. kući koja je odgovorna za daleke zemlje i sve što je vezano uz obrazovanje. To znači da će predstavnici ovog znaka moći dobiti dugo očekivanu diplomu, upisati se na obuku ili prekvalificirati za novu specijalnost. Otvorit će se ugodne perspektive ako se ne prestanete razvijati i ako shvatite šta zaista ima smisla i na što treba potrošiti svoje vrijeme. Vaga. Vagu očekuje pomrčina u 8. kući. To znači da će fokus biti na financijama i dobiti. Uran koji je uključen u pomrčinu ukazuje na nagle promjene koje se mogu biti pozitivne i negativne. To može biti razvod ili podjela imovine, kao i dobivanje neočekivanog nasljedstva ili prilika za pokretanje profitabilnog posla s malo ulaganja. Škorpion.
Škorpija. Pomrčina mjeseca u sedmoj kući ukazuje na razdoblje kada će se škorpioni angažirati u osobnom životu i graditi odnose sa voljenim osobama. Predstavnici znaka moraju biti spremni na činjenicu da se društveni krug može promijeniti. Škorpionima se preporučuje da se prilagode pozitivnom valu i da ne tjeraju ono što se događa s negativnošću. Sudbina će sve staviti na svoje mjesto. Strijelac. Strijelčeve očekuje pomrčina mjeseca u šestoj kući, pojačano utjecajem nevidljivog Urana. Fokus će biti na područjima rada, zdravlja i navijeka. To znači da bi strijelci mogli dobiti neočekivane ponude u poslovnom okruženju, zbog čega ćete morati preispitati svoj raspored ili promijeniti neke navijeke. Novi događaji bit će nagli, pa predstavnici znaka ne bi trebali izgubiti oprez i trebali bi tražiti pozitivu u svemu. Jarac. Jarčević će osjetiti utjecaj pomrčine u sferi ljubavi, za koju je odgovorna peta kuća. Preporučuje se da se ne bojite iznenađenja i promjena. Oni će promijeniti život nabolje, iako ne na način na koji bi željeli u početku. Utjecaj Urana promijenit će planove, pa se trebate pripremiti na neobične pojave i događaje zahvaljujući kojima ćete moći revidirati svoje planove. Vodolija. Pomrčina mjeseca dogodit će se u četvrtoj kući koja je odgovorna za porodicu. Vodolije očekuju neočekivane vijesti od voljenih osoba koje mogu biti povezane s promjenom sastava porodice. Ova pomrčina otvorit će nove perspektive, zahvaljujući kojima ćete biti u mogućnosti promijeniti vlastitu situaciju. Možete se odlučiti na preseljenje, započeti brak i promijeniti postojeći životni prostor. Ribe. Utjecaj pomrčine u trećoj kući promijenit će opseg komunikacije. Ribe očekuju nova poznanstva, a moguće su i selidbe. Također predstavnici znaka mogu razmišljati o novom položaju, a bit će ga moguće preuzeti tek nakon prolaska dodatne obuke. Pomrčine također mogu izazvati sukobe koje je važno riješiti mirnim putem. 8. novembra treba biti oprezan, nisu isključene nevolje povezane s transportom i strujom. Atmahajer, obrada treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.